predsjednik gradskog vijeća Pule. Pa nemojte me to pitati, ja to ne pratim. Pa ne znam. A ko je gradonačelnik? A gradonačelnik je Miletić. A zamjenici njegovi? Pa to ne znam. A ko je predsjednik IDS-a? Ne, politika me ne interesira. Gradsko vijeće Pule. Znam da je gradonačelnik Miletić. Dobro. A ko je zamjenik Miletić? Ne bi ni to znao. Ko je predsjednik IDS-a? Pa znao se sve prije, sad sam zaboravio sve. Miletić je predsjednik IDS-a. Da, predsjednik, da, to znam. Ako je zamjenik, mu ne znam. Znači, Helena Puh Belči i Robert Cvek. Ti veliš, ne mogu se sjeti, Bože moj. Znao sam. U redu, hvala. Joj, to te li sada ne znam. Gradonačelnik. Gospodin Miletić. Zamjenici. Zamjenici, gospodin Cvek, to znam. Zapamtila sam ga jer je podijelio nam jaglace, bio jako ljubazan. A ovo drugo zaista ne znam jer ne boravim stalno u Puli. I onda malo sam izmakla kontroli. Ko je predsjednik IDS-a? A, gospodin Miletić. Odlično. Sam nešto, najbliže, če ne? Da, najbolje do sada. A najbolje do sada. Bore sam bila iskrena. Jer boravim malo u Pazinu, malo u Puli, onda tako da baš nisam upoznata, ali evo ga, drago mi se, gospodina Miletića, zaista je aktiva, vidi da se trudi za grad Pulu, da... Super nam je, dobro je, ne bi mu ga mijenjali. Hvala. Hvala vama. Gradsko vijeće Pule. Ja, iskreno ne znam. Ko je? Nisam odavdje, gradonačelnik i Miletić. Zamjenici? Eto, ne znam. A ko je predsjednik IDS-a? Iskreno ne. Ne razumijem se baš previše u politiku, ne bavim se tim. Stari, izvini, ali ja politiku uopšte ne volim. Ništa, ne znam politici. Čak ne znam ko je predstavnik, ko je vlade govorio. Ko je gradonačelnik? Ovaj, mali. Aha. E, njega znam. Zato iz privatnih nekih razloga, ali... Ko su mu zamjenici? Pojma, ni čuo, ni vidio. A ko je predstavnik IDS-a? Nemam pojma. Samo ovaj, da nije ona Jakočić, nije, on je gore u Europi. Kažu da nema profesionalne politike. Kako nema kad Jakočić... Kako ja sam bio mladić do sada sve u politici, zar to nije profesija? Ma ne, mislim, šta ti kažem, htio bi ja to izmeniti, ali niko mi ne pita. Prvo bi ja stranke ukinuo, jer to je prevaziđeno više. Jer to je, zar nije smešno, 100 amandmana daju gore i oni kontra nijedan ne prihvate. Znači ti su amo ludi svi, tako. E sada su ovi na ovo drugo mjesto, onda ovi ne bi prihvatili. Znači nije to, to je laž. Da su oni bore za svoju zemlju, za su domoljubi, sve je to laž. Sve je to ovaj čep dole. I zato je ovo sve žalosno i ja imam moju politiku. Prvo državi, a mene što ostane. Šutim do zadnjeg dana. Predsjednik gradskog vijeća Pule. Znao sam, sad se ne mogu sjetiti. Ko je gradonačelnik? Kad naček Boris Miletić. Znate njegove zamjenike? Znam, ali ne znam po imenu i prezimu, ali znam. Jer ja sam tamo u IDS-u, pa znam, ali ne mogu sad baš... Ko je predsjednik IDS-a? Boris Miletić. Predsjednik gradskog vijeća je Tiziano Sošić. Dobro. Zamjenici su Helena Puh. Da. I Robert Cvek. Da. I Miletić je predsjednik IDS-a. To znam. Ko? Ništa, nema na čemu. Predsjednik gradskog vijeća Pule? Ne znam. Ko je gradonačelnik? Miletić. A njegovi zamjenici? A ne znam. Ko je predsjednik IDS? Miletić. Ko? No drugo ne znam. Predsjednik gradskog vijeća Pule? O, čekajte, Miletić je župan, a predsjednik gradskog vijeća je Aporko Činči. Ko je gradonačelnik? Miletić. Ko su mu zamjenici? Sad mi... Ali ko je predsjednik IDS-a? On isto, Miletić. Pojma nemam. Ko je gradonačelnik? Pa znam, mali deo, ovaj, Miletić. Ko su mu zamjenici? Pojma nemam. Ko je predsjednik IDS-a? Pa valjda je Jakovčić još. Da. Ne, Miletić. Točno? Ne, nije Jakovčić, Miletić. Aha, evo,
Pa ja, svašta, pojma nemam. Ja i politika, to su dva pojma.